promine je rodna župa i zavičaj Mare Žižić. Teritorij promine proteže se od obronaka planine promine prema zapadu u središnji dio rijeke Krke. Sa svoje sjeveroistočne strane graniči s područjem Knina, a s južne Drniša. Područje općine promina obuhvaća 14 naselja i veliki dio površine Nacionalnog parka Krka. Evo nekoliko pogleda na Prominu. Podno promine, niže se više sela Prominske župe. Prominska župa, kao i cijela Dalmatinska zagora, ponosi se hrvatskom i katoličkom baštinom. Prominski plemići imali su svoje grbove i kule uz rijeku Krku. Prvi upadi Turaka na područje Promine zabilježeni su početkom 15. stoljeća i uzrokuju iseljavanje stanovništva. Iz Promine odlaze kršćani prema sjeveru k Bihaću. Bijeg se nastavlja dalje na sjever, tako da pojedine obitelji stižu i u današnje Gradišće u Austriji. Najžešći napad Turaka na Prominu zbio se 1499. kada je, kako kaže kroničar, cjelokupna općina Promina potpuno orobljena i opustošena. Padom Knina 28. svibnja 1522. Turci zauzimaju i Prominu. Za razliku od drugih mjesta, u Promini Turci nisu srušili grad Nečven, već su njega smjestili najprije općinu Nečven i tamo su vladali sve do 1685. Službenica Božja majka Klara Žižić rođena je u Promini 1626. godine. Na krštenju je dobila ime Mara. U crkvi Gospe Čatrnske ili Male Gospe u Lukaru ispod Promine primila je sakramente kršćanske inicijacije. Crkva Gospe Čatrnske dobila je naziv prema Čatrnji, to je zbunaru koji se nalazi u neposrednoj blizini. Iz Visovačkog samostana na rijeci Krki, po čijom je pastoralnom skrbi bila i Promina, Franjevci su pastorizirali široko područje od Zagore do Like. Franjevcima jedino i bilo dozvoljeno pastoralno djelovati na područjima koja su bila pod osmanskom vlašću. Franjevci su rijetko mogli doći u pojedina sela gdje su godišnje imali 3 ili 4 puta svetu misu. Stoga su Bogu posvećenim ženama povjeravali poučavanje naroda u vjeri. Mara Žižić se u svojoj mladosti kao franjevačka svjetovna trećoredica posvetila poučavanju naroda u vjeri i pomagala mu u njegovim nevoljama i potrebama. Živjela je u poniznosti, revnosti za duše, u postovima, u neprestanim molitvama i svetim razgovorima. Franjevci su 1648. zajedno s mnoštvom naroda napustili Visovac i preselili se u Šibenik. Kroz dugo vrijeme potpune odsutnosti Franjevaca u Promini od 1648. do 1672.
Mara Žižić je u sinu vlastita života ostala s ostatkom naroda pod vlašću Osmanlija i bila mu je veliki oslonac u vjeri. Završetkom Kantijskog rata koji se vodio između Mletačke republike i Osmanskog carstva oko otoka Krete ili Kandije, dolazi do potpisivanja mira 1699. Osmansko carstvo osiguralo je najveći dio osvojenoga otoka Krete, dok je Mletačka republika svoje posjede u Dalmaciji nešto proširila i uz brojne poteškoće uspostavila 1671. graničnu liniju između osmanskih i mletačkih posjeda u Dalmaciji. Na poziv stanovnika Šibenika uz pomoć Franjevaca provincije Bosne Srebrene, Mara Žižić dolazi 1673. u Šibenik koji je bio pod vlašću Venecije. Nastanjuje se u maloj i siromašnoj kućici u predgrađu, u Varošu, u blizini crkve Gospe van grada, gdje su se nastanili i oni koji su ranije prešli pod vlast Venecije. U Šibeniku je Mara odabrala mjesto među najugroženijima, nezaštićenima, izvan gradskih zidina, gdje je u njezinoj blizini bio i lazaret za gubavce. Uz odobrenje tadašnjeg šibenskog biskupa Ivana Dominka Kalegarija, Mara je po rukama fra Franje Kovačevića primila redovničko odijelo i dobila je ime sestra Klara. Zajedno s njom primila je redovničko odijelo i sestra Serafina Burmaz. Tako je započeo život nove redovničke zajednice sestara trećeg samostanskog reda Svetog Franje ili malih sestara pod okriljem Franjevačke provincije Bosne Srebrene. Redovničko oblačenje bilo je na blagdan Svete Elizabete Ugarske, zaštitnice trećeg Franjevačkog reda, 17. studenoga 1679. u Franjevačkoj crkvi Svetog Lovre. Na slici je crkva Svetog Lovre iznutra prema oltaru i prema vratima ispunjena vjernicima na spomendan smrti majke Klare 21. rujna. Sveti Franjo i Sveta Klara Asiška bili su njezini uzori u nasljedovanju Krista. Sestra Klara Žižić započela je redovnički život kontemplacije i apostolata prema pravilu trećeg samostanskog reda Svetog Franje potvrđenom od pape Leona X. U svojem hospiciju iskazivala je gostoljubivost i pružala smještaj siromašnim putnicima i njihovim životinjama koji su s turskog područja dolazili u Šibenik zbog raznih potreba. Svojom pomoći i nesebičnom ljubavlju krijepila je bolesne i umiruće, često oboljele od kuge ili gube. Nastavila je zajedno sa svojim sestrama i dalje poučavati narod u vjeri. Katekizam njezina vremena je nauk krstijanski fra Matije Divkovića, pisan bosančicom, kao i knjiga od uspomene.
Dobrim primjerom, majka Klara i njezine prve sestre postale su ogledalom cijeloga Šibenika, što se ponavlja u kronici, knjizi od uspomene. Bile su vrlo bliske narodu koji ih je nazivao malim sestrama i tetama. Majka Klara isticala se osobitim štovanjem blažene djevice Marije, o čemu nam svjedoči drevna slika Bogorodice s djetetom, takozvana umilna gospa, koju je dobila na dar od slavnih junaka u borbi protiv Turaka sedam braća Omelića. 2 godine prije smrti, 1703. majka Klara dala je sagraditi novu kuću za svoje redovnice na zemljištu koje su joj darovala braća Kortelini. Do izgleda kuće došlo se računalnim programom. Uklonjene su redovnice sa slike koje su slikane 1951. u Samostanskom vrtu. I danas postoji ostatak zida redovničke kuće sagrađene 1703. Današnja kuća matica družbe sestara Franjevki od Bezgriješne nalazi se u ulici majke Klare Žižić. Završivši sveto svoj zemaljski život 21. rujna 1706. tijelo joj je sahranjeno u vlastitoj grobnici u Franjevačkoj crkvi Svetog Lovre u Šibeniku. Kardinal Josip Bozanić na grobu majke Klare 2006. godine. Sestre često posjećuju grob svoje utemeljiteljice. Prigodom smrti majke Klare Žižić zapisano je da ju žaljaše vas gradi varoš budući 27 godina pod svetim habitom, kako jedna svića sijala ponižestvom i s dobrom prilikom. Ona se viđaše sveti život činiti u svakom opsluženju i dobri dili. Najsvetije je živjela, takav je imala i kraj. Zbog velikog glasa svetosti pokrenut je postupak za proglašenje blaženom službenice Božje majke Klare Žižić. Svečano otvorenje bilo je u Šibenskoj katedrali Svetog Jakova 21. rujna 2004. Vrhovna poglavarica predala je sliku službenice Božje šibenskom biskupu monsignoru Anti Ivasu. U uzvišenom događaju otvaranja kauze osobito su se radovale njezine sestre i njezini prominjani zajedno s mnoštvom vjernika dijelili su zajedničku radost. Dvije godine kasnije, 2006. proslavljena je 300. obljetnica smrti službenice Božje majke Klare. Svečano je euharistijsko slavlje u katedrali Svetog Jakova predvodio je kardinal Josip Bozanić. Tom prigodom upriličena je svečana akademija u Hrvatskom narodnom kazalištu u Šibeniku u čast majke Klare Žižić pod nazivom Kako jedna svića je sijala. Sestre su u prigodi 300. obljetnice na svečanoj audijenciji u prisutnosti šibenskog biskupa monsignora Ante Ivasa poklonile svetom ocu Benediktu XVI. Reljef službenice Božje majke Klare Žižić. Vjernici se s velikim pouzdanjem utječu zagovoru majke Klare i ostavljaju brojne zahvale za dobivene milosti na njezinu grobu. Neka te majko proslavi Bog, uvijek se sjećaj,
naroda svog.